lijepi pozdrav svima vama. Hvala vam na dolasku u ovako velikom broju. Zahvaljujem se na dosadašnjem izvještavanju o našim radovima, pripremima na sajmu i vjerujem tako i u buduće ovih dana koji budu burni. Evo, tu pozdravljam dakle i vlasnike sajma, gradonačelnika grada Bjelovara. Ja ću prvo par reći malo o sajmu, pa ću gradonačelnika, evo pozdravljam župana. Župan će na kraju, sve poznato, nema nikakvih novosti i nečega drugačije kao što je to, treba biti bilo neka. Evo, ja odmah na početku moram još i zahvaliti i svojim ljudima javno koji su ova dva mjeseca radili, kako se ono kaže, danonoćno, jer pripremiti jedan ovakav sajam u dva mjeseca je nemoguća misija u ovakvim vremenima zahvaćenim pandemijom, ne pripremom za sajam, dakle ne planiranjem izlagača u svojim troškovima da dođu na ovu manifestaciju koja u biti nije niti jeftina za naše izlagače. Inače smo mi sajam počeli raditi u prvom mjesecu i mi smo već u trećem mjesecu imali 20% sajma popunjenog i za jesen. Dakle, svi oni izlagači koji su išli na projektni sajam i planirali jesenski sajam dobili su određene popuste, dakle 20% sajma smo mi imali inače određeno već u veljači. Mi smo sad krenuli 1.7., niko nije planirao sajam. Turbulentno vrijeme, evo da kažem i do dan danas, da ne kažem i prošli tjedan, gdje mjere ovakve, mjere onakve, neki izlagači, joj pa možda mi ne bi došli, a onda opet bi došli, dakle prijava, odjava, prijava. Ono što nas veseli, dakle imamo jedan velik broj novih izlagača koji su došli na ovaj sajam. Imamo nekoliko ne otkazivanja, nego nedolaska, oni koji nisu to planirali, koji nemaju robu, ali možemo biti sretni s onim što smo napravili. Dakle, naš cilj je bio popuniti otvoreni sajamski prostor, jer trenutno je mjera na snazi da su sajmovi na otvorenom dozvoljeni, mada opet kažem, naše i hale su sigurno bi zadovoljile uvjete velike prozračne, ali nismo ih koristili jer je takva mjera da ne bi bilo da radimo nešto što nije preporučeno. Dakle, uspjeli smo napuniti naš vanjski prostor sa izlagačima. Dio izlagača koji su bili u unutrašnjem prostoru, dio smo uspjeli nagovoriti da izlažu vani. Evo vidite određene pagode na više mjesta po sajmu. Imamo jedan veliki šator koji je tamo na ulazu, 1000 kvadrata. Lijepo, preporuci, može biti šator sa 50% otvorenim stranicama. Poštivat ćemo i te mjere. Dakle, uspjeli smo napuniti taj šator tako da našim posjetiteljima koje očekujemo možemo evo jamčiti jedan kvalitetan, jedan lijep sajam na kojem će izlagati oko 300 izlagača. Pored toga što je naš sajam poljoprivredni, gospodarski i obrtnički, mi smo još u naš sajam prije nekoliko godina stavili i obnovljive izbore energije, hortikulturu, građevinske komunalne strojeve. Evo vidimo, imamo jednog novog izlagača, građevinski strojevi su već na sajamskom prostoru, novi izlagač koji je 300 kvadrata došao po prvi put, vjerujemo da će ostati i dalje biti zadovoljan. Tako da što se tiče te izložbe, bit će kompletan sajam. Ovo drugo što mogu reći, i državna stočarska izložba, to smo inače isto tako kretali nekom u petom mjesecu, krenuli smo negdje početkom 7. Tu trebam isto zahvaliti djelatnicima HAPIH-a, od onih radnika i njihovih djelatnika koji su hodali po terenu, sve do ravnatelja, ravnateljice, pomoćnika ministra i u krajnjoj liniji ministrice. Dakle, svi su bili uključeni u taj projekt od prvog dana, nismo imali zapreke da to odradimo i također mogu potvrditi da ćemo imati državnu stočarsku izložbu kao što je nekad bila, dakle sa našim svim onim što smo očekivali, našim pasminama, autohtonim pasminama. Dakle, stoka će nam doći životinje iz naše županije, iz Posavine, Slavonije, Istre, sa jednog većeg dijela Republike Hrvatske, gdje opet našim posjetiteljima možemo 3 dana pružiti program ocjene, prikazi i nagrađivanja svih onih grla koja će biti ovdje. Naravno, i tu smo uredili određene vanjske terene, boksove,
i priredili smo i za slučaj našu sudoranu, gdje ćemo, ako ćemo ih koristiti, dakle, vodit ćemo brigu da neće biti više od 100 ljudi unutra, da ćemo poštivati epidemiološke mjere. Još oko sajma također mogu reći da smo dogovorili jedan bogat kulturno-umjetnički program sva tri dana sajma, da onaj dio tradicije bude vraćen, to će se odvijati ovdje na ovom našem centralnom trgu. Što se tiče COVID mjera, tu smo uspjeli, evo, Bjelovarski sajam, zahvaljujući i Zavodu za javno zdravstvo i naravno gradu i županiji, uspjeli smo dogovoriti model brzog testiranja bez naplate. A nismo mi jedini, evo bio je sajam u Radboni, dakle ista priča je bila i u Radboni, bez naplate, bit će sajam i u Srbiji, dakle ista priča, dakle nismo napravili ništa novo, ali smo napravili naš sajam pristupačan onim posjetiteljima koji žele doći na sajam, a nemaju COVID putovnicu ili potvrdu o cijepljenju, dakle moći će suć sa COVID putovnicom ili potvrdom o cijepljenju, imamo i starije ljude koji možda i nisu se izvadili COVID putovnicu, ali potvrdu o cijepljenju dobio svako od nas koji se cijepio. I brzi test koji bude, dakle dođe ime, prezime, upiše se, bit će klupe, bit će ljudi moći malo sjest, kad obave test, upiše se negativan i ulazi u sajam sa tim papirom, dakle nema nekih čekanja i taj papir nekome ko dođe u petak, ne znam, popodne, vrijedimo praktički za, vrijedi 48 sati, vrijedimo dakle i za subotu i za nedjelju. Još jednom evo pozivam ovim putem i naše posjetitelje da dođu da posjete sajam, zahvala izlagačima koji su u ova vremena kada još uvijek se ne zna koliko će to biti posjete, kakav će sajam biti, imamo jako puno nepoznanica, ali moramo biti optimistični da će biti sve najbolje, da uredimo naš sajam, jer polako su se izlagači navikli živjeti i bez sajma. Ovo nam je sad prilika da ponovo pokrenemo sajmovanje i to na našem najljepšem i najvećem sajmu u Republici Hrvatskoj. Evo, toliko, hvala.